Dobar dan, lijep pozdrav, moje ime je Ivanka i ja ću vam danas govoriti malo više o pripovjedanju i njegovoj primjeni u knjižnicama, ali i drugim ustanovama koje rade s djecom. Ja sam knjižničarka i autorica nekoliko dječjih knjiga, ujedno i pripovjedačica. Nalazim se tek na početku svoje pripovjedne prakse, ali nadam se i da ću vas uspjeti motivirati da se upravo u pripovjedanju i sami okušate. Prije nego uopće krenem govoriti o pripovjedanju, skrenut ću s teme i poput crvene kapice skrenuti sa staze. Moje mišljenje, a vi se možete ili ne morate složiti sa mnom, da razvoj informacijskih i komunikacijskih tehnologija kojemu danas svjedočimo uopće više nije nekakav razlog za nekako veliko veselje i slavlje. Mi svjedočimo jednom epidemijskom porastu broja djece koja imaju razne teškoće učenja, pamćenja, koncentracije, komunikacije jezika i govora. I moj stav je da je to jedna globalna kriza čovječanstva. I da smo svi pozvani reagirati. Zašto je to važno? Na to ćemo se još vratiti u toku predavanja. Sad da se vratimo na pripovjedanje. Meni kao knjižničar koja je niz godina radila sa djecom različitih dobi u nekoliko knjižnica, bilo je lakše definirati pripovjedanje tako da sama sebi pojasnim što pripovjedanje nije. U knjižnicama održavamo redovito jednu aktivnost koja se svugdje u svijetu zove story time, koju mi zovemo pričaonica, čitaonica, igraonica. I često se te pričaonice i ta aktivnost održava i bez fizičkog čitanja slikovnice. Ali čak i kad nema slikovnice koja bi tu aktivnost definirala kao čitanje, to ipak nije pripovjedanje. Znači još uvijek postoji razlika između pripovjedanja i pričaonice kako je mi prakticiramo na dječjim odjelima. Sama definicija riječi govori da je pripovjedanje svako prepričavanje i narativno iznošenje događaja, iznošenje priče jednim kronološkim slijedom. Ali pripovjedanje storytelling ipak je malo drukčije od toga, malo je šire i kompleksnije od same definicije te riječi. I ono što nas dodatno može zbuniti je da vrlo često vidimo glumačke izvedbe, kratke komade koji se izvode uz nekakvu minimalnu scenografiju, minimalnu kostimografiju, ali ipak postoji razlika između te dramske izvedbe i pripovjedanja. Dakle, pripovjedanje nije niti ta glumačka izvedba. Ono što pripovjedanje jest je jedna univerzalna i ljudska vrijednost koja pripada svima nama kao ljudskoj vrsti. Ono što storytelling, pripovjedanje u takvom obliku, jest jedna kulturna i socijalna aktivnost koja ima svoja pravila, koja funkcionira između publike i izvođača. I ono što storytelling jest, što je najvažnije da shvatimo i da prepoznamo, je da je to jedan izvedbeni umjetnički čin, da u trenutku pripovjedanja pripovjedač stvara priču. Pripovjedanje seže u same korijene naših civilizacija, znači u iskone ljudskih društava, kada je ono bilo u službi čuvanja baštine, u službi čuvanja identiteta neke zajednice i u službi prenošenja funkcionalnih znanja novim generacijama. Dakle, ono je prethodilo i kazalištu i književnosti, ono je bilo prva škola za život kojom se je zapravo nove generacije pripremalo na život, koje se novim generacijama prenosila ta nekakva banka znanja, vještina i vrijednosti koju je ta kultura trebala prenijeti sljedećoj generaciji. Pripovjedanje ima svoje ishode i u edukativnoj, u razvojnoj i terapeutskoj praksi. Danas to nam je vrlo važno da spomenemo, dakle da pripovjedanje može zauzeti ključnu poziciju u odgojno-obrazovnom procesu, bilo kao motivacija, bilo kao sinteza, dakle na početku ili na kraju odgojno-obrazovnog procesa, ili kao jedno ishodište korelacije, kao jedan trenutak koji će potaknuti daljnje istraživanja i daljnje učenje. Za sve one koji se bave razvojem djece, pripovjedanje je jedna vrlo moćna metoda, zato jer ona potiče komunikaciju, jezik i govor na apsolutno svim razinama.
Ali ne samo jezik i jezično-govorni razvoj, nego i kompletni razvoj djeteta, znači socioemotivni razvoj, intelektualni razvoj djeteta. Apsolutno na svakom polju na kojem radimo s djecom, mi možemo raditi kroz pripovijedanje, pa čak i motoričke igre koje su utemeljene na pričama. I ono što je važno spomenuti je da terapeutski ishodi pripovijedanja su ga smjestili u samo srce mnogih terapeutskih metoda, ne samo terapeutske bajke koje su zasebna vrsta i biblioterapija koja polazi od priča i književnog djela, nego u integrativnoj dječjoj psihoterapiji, u terapiji igrom i u ekspresivnoj art terapiji koja zapravo je produžetak pripovijedanja. Zašto je sve to nama zanimljivo? Zašto bi netko tko je učitelj ili odgajatelj ili knjižničar uopće ulazio u to polje i kretao istraživati pripovijedanje kao metodu i pripovijedanje kao izvedbeni umjetnički čin? Međutim, ako ste se složili sa mnom da te teškoće, da ta epidemija teškoća djece u razvoju, u njihovom intelektualnom razvoju, da je to jedna kriza čovječanstva, ja smatram da smo onda svi pozvani reagirati. Svi smo pozvani uključiti se i svi moramo iskoristiti sve metode koje su nam dostupne u radu s djecom. Pripovijedanje će u tom slučaju biti jedna vrlo, vrlo moćna metoda. Jer što se dogodi kad se netko od nas odluči pripovijedati? Znači, prvo, treba će vam priča. Tražit ćete priču. To može biti možda neki modern tekst, neka moderna autorska priča, ali isto tako možda će biti nekakva legenda, možda će biti nešto vezano za kulturni identitet i baštinu zajednice u kojoj se nalazite. I u samom tom trenutku kad vi birate priču, vi zapravo opet pristupate to nekakvoj kolektivnoj bazi znanja svojeg društva i započinjete taj socijalnu i kulturnu aktivnost koja je pripovijedanje. To da je pripovijedanje podrška učenju, to smo već spomenuli. Ono je zapravo vrlo moćno zato jer vi ne možete predvidjeti u publici koja vas sluša u kojem smjeru, koji trenutak neke priče će potaknuti želju za istraživanjem i za skupljanjem dodatnih informacija o nekoj temi. Pripovjedači bi trebali i sami raditi na tome da se vraćaju u uporabu neke govorne vrednote, neke riječi, da se oživljavaju riječi koje su već postale i arhaične. I to nam je vrlo važno. Normalno je da svaka generacija ima nekakav svoj leksik. Kad slušamo klince kako danas razgovaraju, oni se invajtaju, level upaju i revivaju i slične imaju novotvorenice i normalno je da svaka generacija ima taj svoj leksik, ali zašto ne bismo kroz pripovijedanje oživjeli neke dijelove leksika koje nam pomalo bježe? Evo primjerice u Bijelom jelenu spominju se sitne ptičice grmuše. To je jedan termin koji zapravo rijetko srećemo izvan konteksta te bajke koja se odvija u šumi. I ono što je možda vrlo, vrlo važno spomenuti je povezivanje pripovjedača i publike u samom trenutku pripovijedanja. Ono što je poželjno i što zapravo mi svjedočimo da se to događa kad pripovjedač stane ispred neke publike i krene pripovijedati priču, je da on nije dio priče na način na koji će to biti glumac. On prenosi priču i vrlo često se pokrenu nekakvi procesi unutar publike koja se uživjela u tu priču i u te slike koje pripovjedač prenosi. I zapravo možemo to zamisliti kao jedan trokut, kao jedan interpretacijski trokut između publike i pripovjedača i priče kao zasebnog entiteta. I u tom prostoru zapravo se stvaraju uvjeti za jednu introspekciju, za jedan rast, za jedan osobni razvoj osobe koja sluša. Dakle, priča sama po sebi postaje umjetničko djelo. I cilj je naravno poželjan cilj svakog pripovjedača je da izazove taj trenutak koji zovemo katarza. I tako gledano, pripovijedanje je umjetnost sadržaja, umjetnost izvedbe, ali i umjetnost povezivanja, umjetnost procesa koji započinje pripovijedanjem. Sad, ako sam vas malo zainteresirala i želite se ukušati u pripovijedanju, odakle krećemo? Krećemo od priče. Kako ćete odabrati priču koju ćete pripovijedati? Vrlo važno je znači da poznajete svoju publiku,
i da predvidite njihove interese i da uzmete u obzir dob svoje publike. Kod biranja bajke za djecu, kod biranja priče za djecu, birate prema istom principu kako se biraju i slikovnice i priče za čitanje. Evo, o tome neću duljiti, materijala o tome imamo jako puno na stranicama kampanje čitanja. Ono što još treba imati na umu je kamo želite da vas priča odvede. Znači, što planirate nakon? Da li je to možda sinteza već na nekakve prijašnje sadržaje koje ste radili s tom publikom? Da li je ta publika ikad imala pripovjedanje? Da li je naviknuta na pripovjedanje kao takvo, bez nekakvih ekrana, pametnih ploča i svega slično? Znači, morate si definirati kamo želite da vas ta priča odvede, koji su to spoznajni, socijalni, emocionalni i razvojni ishodi kojima želite ići. To nam je važno i zbog toga jer ćete možda htjeti umetnuti nekakve male izmjene u priči koju pripovijedate. Za primjer je indijanska legenda Vrana dugih boja. Ja kad je pripovijedam, u različitim verzijama te legende se spominju različite životinje. One nisu toliko bitne za samu radnju legende. Najbitnija je naravno vrana koja odlazi na putovanje. Ali ja kad je pripovijedam, ja uvijek uzmem par trenutaka da nabrojim te životinje koje su se okupile da odluče poslati vranu, jer nam onda te životinje služe u nekakvim igrama ekspresivne art terapije, u zabavnim igrama koje ćemo raditi nakon pripovijedanja. I ono što moramo biti svjesni jest kojim putem ćemo mi stići do tog pripovijedanja, kojim putem ćemo stići do cilja. Znači, moramo sami definirati kako ćemo se pripremiti za to pripovijedanje. Naravno da morate uvježbati tekst, morate uvježbati tu priču. Nije uopće učinkovito vježbati tekst na pamet. Ima nekoliko edukacija u koje se možete uključiti. I svi koji se bave pripovijedanjem su vrlo spremni održavati edukacije na te teme. Ono što vam je najvažnije nakon što izaberete priču je analiza teksta i stvaranje nekakvih vlastitih putoka za koji će vas navoditi da se ne izgubite u priči i da ne zaboravite nekakve najvažnije trenutke prenijeti. Evo, za mene je najveći izazov do sad bio taj Bijeli jelen, zato jer je to jedna autorska priča koja je dosta dugačka i silno kompleksna, ali ona ima arhetipsku strukturu bajke, prave bajke, i zato je jako dobra je, za djecu dobra je da ju slušaju, lako se u nju užive. Međutim, ona je dosta dugačka. Nekakvo je globalno pravilo da pripovijedanje ne traje dulje od 20 minuta, jer jednostavno niti odrasle osobe danas teško se koncentriraju samo na glas i samo na ono što stvaraju svojom imaginacijom, intrizično, dulje od 20 minuta. Pripovijedanje Bijelog jelena meni često ispadaju oko 25. I prva stvar koju djeca poslije pitaju, kako si sve to zapamtila? A istina je da nisam zapamtila sve. Znači, zapamtila sam scene, trenutke, slike i njihov redoslijed i onda samo pripovijedam i pričam od jedne slike prema drugoj, nastojeći ne zaboraviti i spomenuti neki važni trenutak i neku važnu stvar. Svakako savjetujem da pokušate, jer tek dok pokušate shvatite, znači, koji su to momenti u pripremanju pripovijedanja u kojima se trebate dodatno potruditi i dodatno uvježbavati i educirati. Evo, Vesna Kraut, koja se i sama bavi pripovijedanjem, rekla je u svojem dijelu Bajka je djetetu majka, da su bajke dragocjen saveznik u odgoju djeteta. Nije to toliko novi pojam, to je nešto što je nama poznato, ali što uporno zaboravljamo. To je prepoznao i Bruno Bettelheim, to je prepoznao i Jung prilikom stvaranja svoje teorije arhetipova. Bajke mogu biti izuzetno dragocjen saveznik, pomoć u odgoju djeteta, u formiranju njegove ličnosti. Prave bajke pomažu da se prebole nekakve traume, da se uopće razvija ego i moralni sustav djeteta. I svakako je bajka najbolji izbor prilikom pripovijedanja. Ovo su sad nekakvi tips and tricks pripovijedanja. Znači, izaberite bajku. Bajku je lakše pripovijedati nego autorsku priču. Zašto? Bez da sad ulazimo preduboko u Jungovu teoriju arhetipova, znači postoji on smatra da postoji baza kolektivnog nesvjesnog
koja je zajednička cijelom ljudskom rodu. Što znači da postoje univerzalne vrijednosti i univerzalni likovi na koje će velika većina ljudi jednako reagirati. I upravo zbog toga mi se svi vrlo lako prepoznamo u bajki i vrlo lako uživimo u likove u bajki i zbog toga bajke imaju najjače terapeutsko djelovanje na nas i najjače emocionalno nas angažiraju. U pravim bajkama je jasna udjeljenost dobra i zla. I uvijek postoji nagrada za onoga ko je bio dobar i ko je bio vrijedan. I upravo kroz to djeca uče i djeca rastu i usvajaju ono pozitivno. I onda djeca mogu preći preko nekakvih scena koje su nama sada u ovo doba čini se možda strašnim, primjerice u Crvenoj kapici kada vraća Grimm kažu da je lovac škarama rezao vukov trbuh, ali u isto vrijeme i Crvena kapica i bajka kao dobri likovi, kao pozitivni likovi izlaze iz te priče neozlijeđeni. A vuk koji je negativan lik je potpuno zapravo nerealan u samom startu, zato jer on s Crvenom kapicom razgovara. I onda to djeci nije toliko strašno. Ono na što se misli pod neprave bajke jest da zapravo trebamo biti oprezni kod modernijih bajki. Taj pojam nepravih bajki je uveo Bettelheim kad je analizirao Andersenove bajke. Primjerice, ako uzmete Djevojčicu sa šibicama, ona ima te elemente magičnog i fantazije koje je svojstvena za bajke. Ona doživljava ona 3 čuda sa svoje 3 šibice, ali njezina nagrada je odlazak u raj. I ako izaberete tekst koji nije dobro prikladan, kao što je Djevojčica sa šibicama, za premalu djecu odlazak u raj se ne čini kao dovoljna nagrada. Tu je zapravo, znači, ta granica između prave i neprave bajke. Moramo uvijek paziti da budu dobro prikladne i da ju djeca mogu razumjeti, da se mogu uživjeti. Terapeutske bajke i priče danas postoji jako puno ljudi koji pišu upravo takve bajke i priče. One trebaju pratiti strukturu bajke, znači trebaju imati to arhetipsko ustrojavanje likova, ali cilj terapeutske bajke je da ona daju konkretno rješenje za neki problem s kojim se dijete nosi. I postoji jedan mali tricky part u pisanju terapeutske bajke je da vi trebate da se dijete prepozna u njima, da se poistovjeti s protagonistom, ali da ne osjeća da mu docira. I upravo kroz terapeutske priče i bajke mi zapravo s djecom možemo odraditi jako puno u bilo kojem susretu i u bilo kojem obliku rada s djecom. Mislim da je najbolja preporuka za terapeutske bajke je Susan Farrow, ali naravno da i danas imamo ljude u Hrvatskoj koji se time bave u sklopu naše edukacije na neformalnom studiju pripovjedanja, je bilo i pisanje terapeutske bajke, pa onda imate pripovjedače u Hrvatskoj koji su sposobni i educirani napisati terapeutsku bajku za određeni problem. I priče igre su isto jedan vrlo zabavan i vrlo lagan način rada s djecom i uvođenje pripovjedanja u rad s djecom koji zapravo svatko od nas može. Znači, ono što neki pripovjedači će vam reći je da je pripovjedanje za odrasle, za stariju djecu, za djecu stariju od 7 godina ili za djecu stariju od 5. Međutim, mi imamo priče koje su prikladne i za djecu mlađu. Opet, vodimo se na isti način prilikom biranja priče kako se vodimo prilikom biranja slikova. Bajke koje imaju strukturu, koje imaju recept, nekakvu formulu koja se ponavlja kroz priču, njih se može pripovedati i puno mlađe djeci da ju ona razumiju i da uživaju u pripovedanju. Primjer za to je Djed i Repa. Znači oni su vukli, ali repu iščupati nisu mogli i kroz pripovedanje tog obrasca zapravo djeca uđu u priču i onda se oni uključe i onda i oni mogu pokušati naučiti pripovedati tu istu priču i slično. I takva priča je zapravo jedna igra, razvojna igra, kako kaže autorica, razvojne igre su hrane za mozak. To su igre koje onda potiču pamćenje, govor i motoriku. I evo, tu sam još navela, znači, što bi jedna pripovjedna praksa trebala sadržavati, što bi zapravo svatko od nas trebao proći prilikom pripovjedanja. Znači, od tog momenta kada vi birate priču, vi ju zapravo istražujete. Istražujete koja će vam priča biti najpogodnija u nekom trenutku i za neku publiku.
Nakon toga kad odaberete, aha, to je priča koju želim ispričati, onda prolazite analizu teksta, analizu te priče i pripremate se za pripovijedanje već na način koji vama najbolje odgovara. Pripovijedanje jest jedna vrsta interpretacije, znači to je ta izvedba, to je taj umjetnički čin, koji naravno neće biti uvijek isti. Evo naša mentorica Jasmina Žilja-Kilinčić uvijek ponavlja koliko pripovjedača, toliko izvedbi, toliko različitih vrsta bajki. Svaka pripovedna praksa bi naravno trebala poticati nekakve, njegovati govorne vrednote i izvedbene vrednote. Dakle, mi u ovim trenucima trebamo učiti od fonetičara, od dramskih pedagoga i zapravo graditi svoj osobni izričaj. I ono što je vrlo važno za pripovjednu praksu i za pripovjednu kulturu, ono kako sam već spomenula na početku, to je kulturna i socijalna aktivnost, a to je razvojna priča. Dakle, kada vi u nekom okruženju ispričate priču, vi ste je dali na korištenje. Vi ste je dali drugima i vi ste je stavili na raspolaganje drugima da ju i oni pripovjedaju, pa makar to bila i vaša autorska priča. Evo ovdje sam navela još neku literaturu koja bi vam mogla biti korisna i hvala vam na pažnji, nadam se da nisam jako prekoračila vrijeme. Za kraj ću vam naravno ispričati jednu priču. Jako sam se dvoumila koja bi to priča bila najbolja. Silno mi je bila želja ispričati vam Vranu duginih boja, ona je moj završni rad na neformalnom studiju pripovijedanja. Radi se o indijanskoj legendi, ali čini mi se da će vam ipak biti korisnije da vam ispripovedam nešto što se može koristiti u svakodnevnom radu s djecom, što je vrlo lako naučiti i što znam da će svatko od vas moći koristiti u svojem radu i pokušati ispripovedati. Radi se o priči Kraljevski krojač. Nas ju je na studiju naučila profesorica Vladimira Velički, ali znam da ima nekoliko pripovjedača koji je izvode, imate nekoliko izvora gdje možete poslušati i pogledati video zapis izvođenja ove priče. Dakle, Kraljevski krojač. Živio jednom jedan kralj. I taj kralj je bio nadaleko i naširoko poznat kao kralj koji je najbolje odjeven. Jednog dana kralj okupi svoju svitu i ode posjetiti svojeg krojača. A ondje ih dočeka skromna kuća i još skromniji čovjek u iznošenoj, pa malo i poderanoj odjeći. Kad ga je kralj vidio, on se strašno naljuti. Kako to izgledaš? Ja sam kralj koji je nadaleko i naširoko poznat po tome što je najbolje odjeven, a ti izgledaš ovako. Moj krojač. A krojač mu odgovori. Kralju, ja nemam vremena, niti materijala šivati sebi odjeću. Ja svu svoju vještinu stavljam u vašu službu. A kako je ovo bio dobar kralj, on uzme najljepše sukno, platno koje je imao, pa ga da krojaču. I kaže, evo ti, pa saši sebi ruho dostojno kraljevskog krojača. Pa skupi svoju svitu i ode. A kraljevski krojač uzme ono sukno, pa ga stane promatrati i misliti što bi mogao od njega napraviti. Pa je mislio i smislio. Napravit će kaput. Pa onda sjeci amo, sjeci tamo, on je krojio, šivao i sašio je kaput. On je tada taj kaput obukao i onda ga ponosno svijetom nosio. A ljudi su gledali i divili se. I on ga je nosio dok ga nije iznosio. A kad ga je iznosio, onda uzme taj kaput pa stane razmišljati što bih ja mogao od ovog kaputa napraviti. I onda je mislio i smislio. Sašit će košulju. Pa onda sjeci tamo. On je krojio, šivao i sašio košulju. On je tu košulju obukao i svijetom ju je nosio, a ljudi su gledali i divili se. On ju je nosio dok je nije iznosio. A kad ju je iznosio, onda uzme tu košulju i stade razmišljati što bih ja mogao od ovoga napraviti. Pa je mislio i smislio. Napravit će prsluk. Pa onda sjeci tamo, on je krojio, šivao i sašio je prsluk.
Pa je onda taj prsluk obukao i ponosno ga svijetom nosio, a ljudi su gledali i divili se. On ga je nosio i nosio i nosio, dok ga nije iznosio. A kad ga je iznosio, onda uzme taj prsluk i stade razmišljati što bih ja mogao od ovoga napraviti. Pa je mislio i smislio. Napravit će kravatu. Pa onda sjeci amo, sjeci tamo, on je krojio i krojio i krojio, šivao i šivao i šivao i napravio kravatu. Onda je tu kravatu lijepo svezao, poslučio i ponosno nosio. A ljudi su gledali i divili se. I on je kravatu nosio i nosio i nosio dok je nije iznosio. A kad ju je iznosio, onda uzme tu kravatu i stane razmišljati što bih ja mogao od ovoga napraviti. Mislio i smislio. Napravit će maramicu. Pa onda sjeci amo, sjeci tamo, on je krojio i krojio i krojio, šivao i šivao i napravio maramicu. Tu je maramicu lijepo složio, pažljivo spremio u džepić, da se malo vidi. I onda ju je svijetom nosio. A ljudi su gledali i divili se. Nosio ju je nosio, dok ju nije iznosio. A onda je uzeo tu maramicu i stao razmišljati što bih ja mogao od ovoga napraviti. Pa je mislio i smislio. Napravit će gumb. Pa onda sjeci amo, sjeci tamo, on je krojio i krojio, šivao i šivao i napravio gumb. Taj gumb on je ponosno sašio na kaput. I onda ga je cvijetom nosio, a ljudi su gledali i divili. Nosio je, dok ga nije iznosio. A kad ga je iznosio, uzme taj gumb i stane ga gledati. Što bih ja mogao od ovoga napraviti? A onda je mislio i smislio. Napravit će priču. Pa onda sjeci amo, sjeci tamo, on je krojio i krojio, šivao i šivao i napravio priču. A onda je tu priču uzeo i svijetom hodao i pripovjedao. A ljudi su slušali i divili se. Slušali dok se nisu naslušali. A onda su je i oni dalje pripovjedali. Jer tko se priče sjeća, veća mu je sreća. Hvala.